U prostorijama Pulskog doma hrvatskih branitelja održan je treći po redu međunarodni skup poslovnih žena BPV Adrionet, na kojem su sudjelovale poslovne žene poduzetnice iz cijeloga svijeta. Bio ovo prvi hibridni BPV Adrionet poslovnih žena, čiji je organizator BPV Pula, prvi klub poslovnih žena Hrvatske, koji se zbog pandemijskih uvjeta odvio osim u DHB-u i online, a preko YouTube kanala mogao se pratiti uživo u cijelom svijetu. Na njemu je sudjelovalo preko 100 poslovnih žena i poduzetnica, od kojih 70 na samom skupu i oko 40 putem videoveze. Svečano ga je otvorila predsjednica Pulskog BPV kluba Alida Perko. Značaj u tome što će se razmijeniti primjeri najbolje prakse između 4 pilara, znači institucija, realnog sektora, javnog sektora, znanstvenog sektora, o tome koja je budućnost osnaživanja ženskog poduzetništva kroz projekte u uvjetima COVID-a. Tu je hibridno se sastoji u tome što će nam se tijekom cijele konferencije uključivati predstavnice BPV-a iz cijeloga svijeta, od Nepala pa nadalje, koje će pokazivati, odnosno ukazivati na sve mogućnosti i ujedno će se vidjeti koliko nama znači osnaživanje ženskog poduzetništva kroz institucije u Hrvatskoj. Gošća skupa bila je i međunarodna predsjednica udruge poslovnih žena i poduzetnica BPV-a, liječnica Amani Asfur iz Egipta. Važno je bilo doći u Pulu na ovaj skup, promovirati žensko poduzetništvo, a ono je važno jer unaprijeđuje ulogu žena u društvu. BPV djeluje u 100 zemalja svijeta, a ove godine slavimo 19 godina postojanja. Naš tim radi na tome da se shvate održivi razvojni ciljevi UN-a protiv siromaštva, što se postiže razvojem poduzetništva mladih. Protiv gladi, tu dolazimo do uloge žena u poljoprivredi, a ovdje u Istri sam vidjela da se žene bave poljoprivredom, konkretno maslinarstvom. Jedan od ciljeva je i zastupljenost žena na upravljačkim pozicijama uz jednake plaće i uvjete rada. BPV Pula izradio je biznis katalog klastera s pojedinim djelatnostima, pa će prema tom obrascu raditi i ostali BPV klubovi diljem svijeta, što bi trebalo pomoći boljem položaju ženskog poduzetništva. Predsjednica međunarodnog BPV-a najavila je i projekt suradnje između pulskog BPV-a i onog u egipatskoj pokrajini Gizi, među kojima postoji puno sličnosti u njihovim kulturnim, turističkim i povijesnim znamenitostima. Potporu skupu dale su i žene predstavnice lokalnih i regionalnih vlasti, Ureda predsjednika Republike te Sabora. Veliko mi je zadovoljstvo biti ovdje zato što je to Hrvatska kakvu trebamo i kakvu svi zaslužujemo, koja je poduzetna, koja je aktivna, u kojoj žene preuzimaju i vodeće uloge i koje zapravo i modeliraju taj često okrutni svijet poduzetništva prema svojim potrebama i time kreiraju neki humaniji svijet. Sudionice skupa pozdravio je i pulski gradonačelnik Boris Miletić, istaknuši potpore grada Pule poduzetništvu, među kojima je i ono žensko. Prije svega doista mi je drago što se ovaj treći forum nakon Grčke i Italije održava upravo u Puli i Istri, a grad Pula podupire poduzetništvo u cjelini, a posebno daje naglasak i na žensko poduzetništvo, jer kroz naš program potpora, dakle, za ženske poduzetnice dajemo još dodatnih 20% vrijednosti. Prema tome znamo da na našem području oko 47% svih zaposlenih je upravo žena i poduzetnica, naravno, i mislim da tome treba dati potporu. Znamo da su žene ipak opterećenije i brigom za obitelj i poslovnim obvezama, prema tome mislim da kao društvo trebamo dati dodatnu potporu kako bi se sve nejednakosti naprosto izbrisale. Okončanjem skupa doneseni su i zaključci koji do zaključenja našeg priloga još nisu bili usvojeni.